Natalia Lapon za 16 zdanie od razu grupa prvej poraci. Trebamo puno vremena, neću se sad kao i obično, jedna minuta tamica je na glavnom terenu, 15.30, idemo mi krenuti redom. 2012. godište, to su ovi bombarderi najmlađi koji su igrali na igralištu domaćina na Fesbu tamo u Splitu. 2009. godište, krenut ćemo redom. Uručit ćemo nagrade najboljim pojedincima. Najbolji igrača uručit će nagradu proslavljeni naš nogometaš Ivan Guden. Najbolji igrač nam dolazi iz HNK Hajduk Split, a to je Roko Miloš. Svi najbolji pojedinci, kako vratari, strelci i igrači, dobivaju poklon našeg stalnog sponzora Fudbal Manija. Ivan Guden će biti u svim kategorijama nagrade za najbolje igrače, za najbolje strijelce Joško Španić, a za najbolje vratare domaći naš ovdje Mario Skornjaka. Idemo dalje. Španja je već tu, pogledajte ga kako elegantan, još bi mogao taj Luka. 2012. najbolji strijelac je Toma Ivančić, nogometni klub Adriatic. Najbolji vratar dolazi iz KNK Hajduk Split, nagradu ću uručiti Mario Skornjaka, a najbolji vratar je Bure Romić. A sada pozivamo za ekipne nagrade ću uručiti sljedeća gospoda za 2012. godište za četvrto, treće i drugo mjesto. Nagrade ću uručiti gospodin Tomi Van iz tim sportu menadžera Fudbal Manija. Četvrto mjesto, nogometni klub ABC-a Sporta. Kapetane Petar, lipo, tako je. Toni Ban će ostati i za treće mjesto, sada na momentu iz Dubrovnika, talent! Dubrovski talenti, gospodari, pogledajte! I drugo mjesto, na momentu klubu Adrian. Nagradu za prvo mjesto uručit će gospodin Viktor Novak, gradonačelnik grada Trogira. Prvo mjesto KNK Hajduk iz Splita. Evo ovo je danas modelo. Kapetan i dokapetan.
ćemo Ivana Gudelja. Najbolji igrač Ivan Madru, Hajka, Hajduk Split. Ivan Madru, Hajka, Hajduk Split 2011. Milun, pardon, opet su mi podvalili. Kure, niste mi krile. Dobro, nikdo. Ovo je kuće. Ovo je kuće. Ovo je kuće.
Nagrade za
Kolučić je prvo u Zdravku Marića iz Petrov Saveza. Četvrto mjesto, Hrvatska nogometna klub Radom Kašta Sučuras. Dobro mi išu. Treće mjesto također je profesor Marić i učitelj nogometnom klubu Trogir. Nagradu za pobjednika u kategoriji 2009. godište uručit će gospodin Nenad Perić, predsjednik Splitskog saveza sportova. A što reći na kraju, nego prigana druženja. 88 utakmica, 44 momčadi iz naše županije, evo i Dubrovčani su tu, nije se mogao bolje, korona je učinila svoje. Nogometni klub Adriatic spušta zastor na 16. izdanje turnira Kraljevi Kovači. Vidimo se i dogodine, zdravo i veseli bili i zemlji.